17. redovna sjednica u svom sazivu je imala predloženih 11 tačaka dnevnog reda, no međutim u skladu sa poslovnikom i statutom općinski načelnik je povukao, a naravno na mišljenje Komisije za prostorno planiranje mjesne zajednice, komunalne poslove i ekologiju, povukao je prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o privremenom zauzimanju javnih površina. Prijedlog je odgođen za narednu sjednicu vijeća, s tim da će vijećnici, odnosno predsjednici klubova, ukoliko ocjene potrebnim, a po raspravi kako je bila na komisiji, cijenim da će tako i biti, dostaviti prijedloge za način obračuna korištenja, privremenog korištenja javnih površina, i u tom smislu cijenim da ćemo na narednoj sjednici donijeti odluku koja će biti zaista u interesu i poduzetnika, odnosno obrtnika. Ono što je najviše zadržalo raspravu, odnosno najviše vremena je potrošeno, jeste izvještaj jedinstvenog općinskog organa uprave i općinskog načelnika za 2013. godinu, i kroz diskusije svih vijećnika i predsjednika klubova jasno je dato do znanja i općinskom načelniku kao rukovoditelju jedinstvenog organa, ali i službama, da građani su s pravom nezadovoljni, svoje nezadovoljstvo su i vijećnici iskazali. Treba se više uložiti u proces da organ uprave postane zaista servis građanima, i u tom smislu građani općine Velika Kladuša će imati priliku i čuti u reemitovanju 17. sjednice općinskog vijeća. U daljnjim materijalima, odnosno u daljnjim tačkama dnevnog reda, najviše je bilo prijedloga odluka o davanju saglasnosti. U ovom slučaju vijeće je saglasnost davalo kao općinsko vijeće, kao predstavnički organ građana u dva materijala, a u ostalim kao vlasnik zemljišta ili vlasnik stanova, odnosno u davanju saglasnosti kao vlasnik stanova za susjedne stanare koji imaju pravo za izgradnju. Naravno, jedna od tih odluka nije dobila potrebnu većinu, nije data saglasnost u tom svojstvu vijeća kao vlasnika dva objekta i vlasnika susjednog zemljišta. Jedan od, odnosno dva najznačajnija materijala koje vijeće donijelo jeste da je zadužilo općinskog načelnika da za narednu sjednicu općinskog vijeća pripremi odluku o izmjenama i dopunama prostornog plana za period 2001-2020. Razlog za donošenje ovog zaključka po prijedlogu načelnika je bio što je općinski inspektor zabranio primjenu postojećeg prostornog plana. Vijeće, odnosno kolegi vijeća, je u dvije sjednice razmatrao što bi bilo najbolje da građane ne ispaštaju, i u tom svojstvu je donio odluku o imenovanju stručne komisije, odnosno komisije za davanje stručne ocjene u postupku izdavanja urbanističkih saglasnosti. Ono što je bojazan bila i što je primjetno i bit će primjetno kroz remitovanje sjednice jeste čime će se rukovoditi ta komisija, i upravo i ovaj zaključak koji je bio posljednja tačka dnevnog reda dalo je na značaj, odnosno vezalo načelnika da već na narednu sjednicu ponudi prijedlog odluke o izmjenama i dopunama prostornog plana u kojem između ostalog se mora imenovati nositelj izrade planske dokumentacije. Upravo tako imenovani nositelj izrade će biti u mogućnosti da daje stručnu ocjenu, a u ovom slučaju u odnosu na već imenovanu komisiju to će svakako biti i bolje zbog same situacije u izgradnji na području općine Velika Kladuša.